Dobar večer i srdačan pozdrav poštovani gledatelji Hrvatske televizije sa Maksimirskog stadiona. Dobrodošli na uzvratnu utakmicu finala Hrvatskog nogometnog kupa, njegovog 22. izdanja. Evo, tu su spremne nagrade za pobjednike. Lokomotiva protiv Hajduka, onako službeni naziv ove utakmice. Odmah jasno valja na početku podsjetiti da Splićani su u Zagreb doputovali sa prednošću 2-1 koju su ostvarili jasno u prvom dvoboju na svojem stadionu. Hrvatskog kupa igrale dvije utakmice, uvijek je slavila ona momčad koja je pobijedila u prvoj utakmici, tako da se čini da je ta Hajdukova prednost od 2-1 zaista prava prednost. Pa prednost je, baš zbog tih razloga što smo naveli prije. Sad 2-1 nije ogromna prednost jer rezultat od 1-0 omogućuje Lokomotivi da osvoje kup. Ali zbog situacija koje smo nabrojali prije u finalu. Nikada domaćin uzvrata nije uspio podići trofej nakon što je izgubio prvu utakmicu i ostaje da vidimo hoće li se ta tradicija promijeniti možda večeras. Evo nam glavnog suca, njegovih pomoćnika i momčadi ovoga trenutka na terenu. Inače, vrlo ugodno vrijeme. Nadam se da nas kiša neće okupati, iako prijeti posljednjih nekoliko sati i svi su uvjeti tu za jednu zaista vrhunsku predstavu. Čuli ste u ovoj našoj uvodnoj emisiji nekoliko još vrlo bitnih informacija oko sastava momčadi. Biće prilike da vam to ponovim nešto kasnije još jedanput. Uz momčadi su ovdje i dječaci koji su u posebnim majicama i oni danas na neki način obilježavaju taj dan nogometa u svijetu, Grassroots dan. To je jedna UEFA akcija koja traje već jako dugo i koju UEFA propagira zajedno sa nacionalnim nogometnim savezima. Ima ponovno ovoga finala, evo dakle sastava Lokomotive, samo kratki podsjetnik. Picak na vratima, ispred njega četvorka, Boras, Barbarić, Puljić i na ovoj lijevoj strani Bručić. Maleš i Mrzljak bi trebali biti dvojica zadnjih veznih, Antolić, Pjaca i Šitum ispred i Kramarić kao istureni napadač, ali Tomislav Ivković voli reći da njegova momčad igra u formaciji 4-3-3 i da zapravo ova formacija je u situaciji kada Lokomotiva izgubi loptu. Hajduk na gotovo isti način postavljen kao i Lokomotiva, kod njih je samo jedna promjena, Lovre Kalinić je na vratima u odnosu na ozlijeđenog Blaževića. Evo dakle i Hajdukove momčadi, vidite u ostalom je i Pričuve i tu kao što ste ih vidjeli od Lokomotive. Dakle za splitsku momčad na vratima Kalinić, Vršajević se ipak oporavio i bit će tamo na tome desnome boku, na ovoj lijevoj strani tradicionalno Jozinović, Maloče i Milović, stoperski dvojac Sušić, Lima, zadnji vezni Kuasi, Vuković, Staktaš i Maglića, taj ofenzivni dio Hajdukove momčadi danas. Milović. Lijepo se ponudio tu Ruben Lima, pa onda Barbarić odlično skače, ali ima tamo Kuasi, dosta prostora. Kuasi, fantastičan potez mladoga Bjelokošćanina. Picak je s pravom ljut jer zaboravili su njegovi suigrači na najopasnijeg i najboljeg igrača prve utakmice, Žana Kuasija. Pogledajmo to sada iz ovog kuta još jedan put. Izvrsno proigravanje. Najprije Ruben Lima je tu tražio Maglicu, onda odbio to Barbarić. Kuasi ostao sam i lijepo potegao onako iz koljena. Otišlo je iznad same grede. Novi pokušaj Hajduka da se približi vratima Lokomotive. To je sada proigravanje bilo Maglice i u zadnji trenutak je ipak tamo spriječen Cakta, čini mi se da ne progura tu. Prati ga Vršajević, Šitum izvrsno prema Antoliću, nema zaleđa, Antolić ulazi u sredinu, Pjaca iz pozadine dolaze Šitum i Kramarić, Šitum je zabio. Sedmi njegov pogodak ove sezone u Hrvatskom nogometnom kupu. Jedna brza tranzicija, otvaranje Lokomotive. Četvoricom igrača došli su naprijed i evo Marija Šituma koji već u 8. minuti anulira Hajdukovu prednost iz prvog ogleda. Vidjet ćemo to još jedan put kako je tekla ta akcija. Izgledalo u jednom trenutku da su se malo spetljali Lokusi, kao da nisu znali kome to gurnuti, ali Antolić je ovdje izbjegao zaleđe, nije ga uspio blokirati tamo niko od Hajdukovaca. Krasna povratna lopta za Šituma. Je li netko od Hajdukovaca tu dirao to i malo je promijenio smjer? Da, Milović, ali i da nije, vrlo teško bi prihvatio tu loptu jer je gađao sami ovaj daljnji kut Lovre Kalinića.
Mario Šitum i Lokomotiva je u ranoj fazi utakmice uspjela anulirati Hajdukovu prednost i ovo finale učiniti zanimljivim nego što bismo uopće mogli poželjeti. Kratko izvedeno tamo, traži se tu Sušić i nema pogotka. Dignuta je zastavica tamo, suđeno je zaleđe. Skočio je tu Maglica, već se počeo radovati da je zabio novi pogodak u finalu Hrvatskog nogometnog kupa, ali zastavica sudca podignuta tamo na drugoj strani i suđeno zaleđe. Pogledajmo to još jednom, ovdje je bilo sve čisto. Kouassi sada bježi iz te pozicije, a u trenutku kada Sušić gura loptu prema Maglici, hajde pokušaj, hoće li to biti izravno u okvir vrata ili će tražiti nekoga od suigrača. Antolić previsoko i tu je bilo malo nespretnosti, ali nije Kramarić uspio skrenuti tu loptu i kupi je na kraju Lovre Kalinić. Ali je malo njegovih suigrača sada naprijed da bi je odmah brzo poslao. Probat će s Caktašom. To nije mogao primiti tu Vuković. Evo još jednom te situacije. Kramarić je probao to nekako skrenuti, iako nije bio baš u onoj najidealnijoj poziciji, jer je prije toga neko od njega. Vuković još jednom na prvu vratnicu i Picak to vadi. Picak vadi nevjerojatnu loptu. Refleksno je to bilo. Sušić je, mislim, igrao glavom tu u toj situaciji pred njime, ali još jedna velika obrana. Dominik Picak, pogledajmo to iz ovoga kuta. Preneseno. Milović probao je tu, čini mi se, Sušić. Možda ćemo to otkriti bolje iz ovoga kuta ovdje. Izvanredna reakcija vratara Lokomotive. Tako je, Sušić je bio tu najprisebniji, pa sada korner, probao je Milović i da vidimo što će reći Vuče Milović. Lopta je za Lokomotivu. Još jedna sjajna prilika Hajduka i još jedna velika intervencija vratara Lokomotive. Čini mi se da nije bilo primisli uopće kod osječkog suca da ne sudi ovu situaciju. Pogledajmo još jednom, vrlo lijepi ulazak Maglica unutra. Sušić je dobio loptu u noge, ali nije uspio iskoristiti tu prednost i Vuče Milović je to sada vratio na ovih otprilike 18 metara u idealnu poziciju za Vukovića. 9 pogodaka ove sezone uz 10 asistencija, uz Caktaša, najbolji Hajdukov strijelac kroz cijelu ovu sezonu. 44. minuta, da vidimo novo nadmudrivanje. Vuković, Picak. Veliki brojan obrambeni zid, tu je Milović došao malo poremetiti njihovu koncentraciju. Od traga čini mi se i Maglica. Kouassi se izvlači tamo na tu desnu stranu. Tu je i Caktaš u blizini, može i on naravno potegnuti iz ove situacije. Ali čini mi se da ipak ovlasti za ovakvo nešto ima više Vuković. Vuković i Picku, lopta bježi kroz ruke. 1-1. 45. minuta nakon dvije sjajne intervencije. Treća nije bila sreća za Lokomotivu, već za Ivana Vukovića koji zabija za 1-1 na kraju prvoga dijela. Eto, prekinuo je post Giga Vuković, kako ga vole zvati njegovi prijatelji u slačionici. 7 utakmica bez pogotka i evo 10. jubilarnog ovdje u Maksimiru, izuzetno bitnog i vrijednog za Hajduk. 1 minuta sudačke nadoknade će još biti. Otišli su igrači Hajduka tamo slaviti uz Torcidu. Sada će Vuković naravno vjerojatno dobiti žuti karton jer je on skinuo majicu, potrčao prema Torcidi. A pogledajmo sada još jedanput tu nespretnost, nesigurnost Dominika Picka i kako mu je lopta pobjegla. Prošla je kao metak kroz obranu i nije mogao tu od te siline jednostavno iskontrolirati je do kraja. Picak i kroz njegove ruke ulazi u mrežu za 1-1 u Maksimiru. S ovim pogodkom možemo slobodno reći to je pravo, sjajno poluvrijeme, baš onako kako priliči finalu nogometnog kupa. Čeka na odlično rješenje prema Borasu. Nudi mu se tu Mrzljak. Ali je čvrst bio Kouassi. Izgubljena lopta i sada se otvara prostor Hajduku. Maglica. Pobjegao je Malešu. Maglica ima Vukovića. Dolazi tu iz pozadine Sušić u fantastičnoj prilici. Sušić, je li se spetlja? Nije. Hajduk vodi 2-1. Tino Sušić, ubacivanje iz drugoga plana i Hajduk je
zabio na kraju prvoga i odmah na početku drugoga dijela i opet kao i u Splitu okrenuo utakmicu, ma može se skoro reći kao i na Poljudu u 3 minute, možda je koja više prošla s obzirom na ovaj nastavak, ali u svakom slučaju Hajduk vodi 2-1. Dino Sven Sušić, treći njegov pogodak ove sezone u kupu i definitivna potvrda da je on Hajdukov čovjek za kup natjecanje ove sezone. Sada ćemo vidjeti još jedan put tu. Maglica je napravio lavovski dio posla, odsvojio veliki dio terena i onda između Vukovića i Sušića odlučio proigrati Sušića koji je u punom trku dolazio tu kroz sredinu. Bručić ga nije mogao blokirati, a Picak nije stigao zatvoriti taj dio svojih vrata i Sušić je nekako ugurao loptu tu u mrežu i donio ogromnu prednost sada Hajduku ovdje u Maksimiru. Evo te situacije iz ovog kuta još jedan put. Ispod dvojice je provukao Sušić tu loptu i baš kao i Vuković postigao izuzetno bitan pogodak i za sebe i za Hajduk. Na Sušića. Sušić, odlično rješenje prema Kuasiju. Kuasi i Puljić. Kuasi je brži, došao je do lopte, ali nije bilo prostora za centar šut odmah, ali ima rješenje. Caktaš je tu. Sušić i blokirali su to Lokosić, čini mi se ponovno Maleš, još jedan korner za Hajduk. Za Borasa, tu je sada Šitum i je li mu pobjegla lopta iz kontrole, da uspio je tamo nekako za trenutak to Oremuš zadržati i sada se otvara prostor za Kramarića. Kramarić, krasan dribling i 2-2. Kramarić prekida svoj post, tamo trči sada Milović prema Vuče Miloviću smatrajući da je negdje bilo prekršaja, a Lokosi kupe loptu i trče na centar. 2-2 Andrej Kramarić i on je dugo čekao svoj pogodak. Zadnji je zabio upravo Cibali u kupu ovdje u Maksimiru, tamo još 17. travnja i evo ga sada vraća se opet u tu svoju formu. Ovo je 19. pogodak ove sezone, 4. u kupu. Pogledajmo to još jedan put. Tamo je neko od Hajdukovaca ostao ležati. Izvanredno podvaljivanje za Kramarića koji šalje u prazno Maloču i lijepo zabija u daljnji kut Kalinića za 2-2. Maglica, Sušić, lijepo je u prazno poslao Puljića, je sada prostora za Stojanovića, Stojanović i 3-2, golijada u Maksimiru, Stojanović, Maglica je ušao u onoj prvoj utakmici, zabio, Stojanoviću je trebalo malo više, ali tko će zamjeriti njemu. Hajduk ima novu prednost, još jedno povećanje onog ukupnog rezultata i možda je ovo taj trenutak odluke ovoga finala. Samo 2 minute se otprilike negdje radovala Lokomotiva i nadala da možda može zabiti još 2 pogotka i sve preokrenuti na svoju stranu, ali opet sjajna reakcija Splićana. Sušić je izvukao tu loptu zajedno s Maglicom, otvorio prostor Stojanoviću tu i na ovom širokom polju jednostavno nije bilo mogućnosti da ljevak promaši ovdje. Picak tu zbilja ništa nije mogao napraviti i Hajduk vodi 3-2. 5 pogodaka u Maksimiru za ocjenu 5 ovoga finala, apsolutno. Naravno da će oni strogi kritičari pronaći zamjerke i slabosti u postavljanjima jedne ili druge momčadi, trenerskim nekim zamislima, ali s obzirom na ukupnu kvalitetu hrvatskog nogometa ovo je prelijepo finale. Točno 2 minute je držala Lokomotiva, ovih 2-2, 5-3 ukupno u ovom trenutku. Kramarić, slalom kroz sredinu, još uvijek je lopta u njegovim nogama. Šitum poslao je u prazno tu Stojanovića, Šitum ima li koga od suigrača na drugoj strani, tu je Peko, nije dobra bila intervencija Kalinića, Kramarić, prazna su vrata i ipak je Kalinić to uspio blokirati u zadnji trenutak. Korner za Lokomotivu, već je to izvedeno. Velika gužva tu na drugoj vratnici, izbacio je to Milović.
Jako dobra lopta prema Antoliću koji poteže iz prve, nije bilo zaleđa, ali Kalinić je tu dobro pokrio taj dio svojih vrata. Drugome ruku, Tomo Ivković je gospodin i tako treba, to će sasvim sigurno dati još jedan dodatni pečat ovom finalu. Musa je probao to ubaciti, još jedan pokušaj i evo još jednog pogotka. Vručić za 3-3 i za jednu kakvu takvu utjehu, recimo to, Lokomotivi ovdje. Opet nešto prigovaraju tamo Hajdukovi igrači Vuče Miloviću, međutim čini mi se da je tu bilo sve čisto. Vručić za 3-3 u 90. plus, mislim da je to druga ili treća minuta bila, pogledajmo. Musa. Tu je očišćeno to i Vručić je potegao odmah ovdje. Lopta je išla prema tom igraču Lokomotive koji je bio tamo. Sad prepustit ćemo to da procjenjuje i posljednji njegov zvižduka. Splićani su već tamo u zagrljaju, čestitaju jedan drugome na klupi, samo čekaju da potrče prema terenu i proslave ovaj 6. trofej. To se događa ovoga trenutka. Hajduk je dakle ukupnim rezultatom 5-4 dobio Lokomotivu u svom 10. finalu Hrvatskog nogometnog kupa. Stigao je do 6. trofeja. Igor Tudor u vrlo kratkom razdoblju Hajduku donosi naslov i vraća jedan dio dobre atmosfere. Strašan temelj si postavlja za sljedeću sezonu jer ima povjerenje struke i uprave Hajduka i vodit će tu momčad sljedeće sezone. A evo, bijelih u zagrljaju, tu su već i majice kod ostatka momčadi da svi budu onako obučeni kako to priliči Hajduku i bit će to velika noć za Hajduk, veliko slavlje i na putu u autobusu, ali sasvim sigurno za njihove navijače, posebno vjerujem u ovom trenutku i na splitskim ulicama, a vrlo vjerojatno i kada se momčad vrati, a to će biti negdje u ranu zoru. Ivković ide ohrabriti svoje igrače, dali su zaista sve od sebe što je bilo moguće u ovoj utakmici, međutim Hajduk je u 180 minuta ipak imao više kvalitete na svojoj strani i zabio je na kraju krajeva i više pogodaka i trofej je njihov. Rabuzinovo sunce će grijati njih sljedeću godinu dana. Naravno da momčad sada ide prema jugu, prema Torcidi. Rijetke su ove situacije da Hajduk može slaviti ovako u Maksimiru trofej, ne pobjede jer ih naravno ima u tim derbima protiv Dinama, ali baš trofej. Hvala Mariju Šitumu, evo dakle zadovoljstvo Hajduka tamo ispod južne tribine koji je tako kao i Lokomotiva osigurao Europu za sljedeću sezonu. To je jedan užasno bitan i važan podatak jer Hajduk bez Europe to je jednostavno jelo bez ikakvog mirisa i okusa. Bio bi to strašan udarac i u financijskom, ali naravno i u marketinškom smislu za momčad. Dolje se priprema sve za svečanost proglašenja. Mi ćemo odraditi još 50 sekundi i promidžbenih poruka i onda se vratiti da vidimo taj najvažniji trenutak ovoga finala. Evo još uvijek se tu priprema ovo postolje. Vidite otraga taj veliki balon, recimo da to tako zovemo, koji je pripremio Hrvatski nogometni savez. Idemo u međuvremenu još jednom dolje prema atletskoj stazi da čujemo Viki. Ima Hajdukova kapetana, ali tu je i kapetan Lokomotive, tu je i strijelac ovog drugog vrlo bitnog pogotka za Hajduk, Sušić. Da, sve ste rekli, kapetani su sa mnom, idemo početi naravno sa slavljenikom. 3 duge godine i veliki osmijeh na licu, puno toga govori. Pa je, stvarno, evo, čekali smo dugo ovaj trofej, ova sezona je bila stvarno, rekli smo da ćemo se boriti za ostanak. Pogledajte ove ljude koji stvarno vode nas cijelu sezonu, mislim da je ovo stvarno trofej koji smo zaslužili. Svi dišemo zajedno cijelu godinu, stvarno teško smo radili, stvarno mislim da smo zaslužili ovaj trofej. Evo, hvala ovim svim ljudima, evo, hvala gospođama i svim djelatnicima kluba koji su došli stvarno nas podržati. Evo, ovo je svima nama trofej, znamo kakva je situacija u klubu, teška, svima nam Europa znači, eto, nadam se da smo mi eto pomogli ova ekipa. Da, to je zapravo dupla kruna, kup i kup UEFA, odnosno pretkola. Pa je, sigurno, znamo da je ovaj klub bez Europe ne može živjeti, stvarno, evo, imamo utakmicu kazne, nadamo se da ćemo tu proći, stvarno, evo, ne znam da više šta bih rekao, stvarno, u transu sam. Hvala ovim ljudima, hvala našim gospođama koje su došle ovdje. Evo, ja mislim trenutno najsretniji čovjek na svijetu. Idemo sada i kod Lokomotivinog kapetana koji nije toliko sretan, ali nije ni toliko tužan. Jedna odlična sezona, jedna prava reklama za hrvatski nogomet. Pa prije svega htio bih čestitati Hajduku na osvojenom kupu.
Pa imamo dobru sezonu iza sebe, drugo mjesto u prvenstvu, ali kad izgubiš u finalu kupa moraš biti žalostan. Hvala vam, tu je s nama i strijelac drugog pogotka za Hajduk, da čujemo i njegove impresije nakon svega ovoga. Evo, prezadovoljan sam što smo osvojili ovaj kup. Evo, morali smo pred ovoliko navijača što su došli ovdje do Zagreba, morali smo im to dati. Hajduk ne može živjeti bez Europe, ja mislim, i meni ne znam više šta da kažem, emocije su me obuzele. Par riječi samo o kvaliteti nogometa, ovo je bilo zaista fantastično, obje utakmice su bila prava promocija za hrvatski nogomet. A evo, ja mislim da je tu zahvalio bi se treneru jer je on uveo tu odmah, igramo s dva špica, ne boji se igrati napadaški i ovdje smo došli odmah, napali smo i eto prilili smo taj gol, ali mi smo znali da ćemo im dati barem jedan gol jer u gostima uvijek dajemo gol. Dali smo 3 i ja mislim da nisu mogli oni ništa protiv nas. Ujutro dolazite u Split, bit će ludo. A bit će ludnica, evo, slavit ćemo sa svima, ovo je baš nešto, baš veliko za karijeru, ovaj kup, ne znam više šta da kažem. Hvala. Hvala vama. Odgledali nakon poljudskih 2-1 za Hajduk. Kreću polako igrači prema pozornici, najprije Vuković koji je večeras vratio Hajduk u igru onim svojim pogodkom u 45. minuti malom nespretnošću vratara Lokomotive, a onda i ostali koji su igrali u ovom finalu ili oni koji su čekali svoju priliku iz pričuve kod Igora Tudora. Nema dvojbe da je ovako kako pokazuje to u ovim trenucima tamo Vuković, lijep pogled s ove pozornice prema Maksimirskim tribinama ili još dalje prema Splitu, jer Hajduk je nakon 3 sušne godine ponovno s trofejem. Hajduk je na postolju i to bi trebao biti poticaj i gradu Splitu i naravno posebno rukovodstvu Hajduka da ne ispuste ovo blago koje imaju u momčadi, da probaju je čak malo i pojačati ako je to ikako moguće, iako financijska situacija nije bajna u Hajduku, i da ih vidimo u pravom svjetlu sljedeće sezone, prije svega u Europi, a onda naravno kada dođe na red i Hrvatska nogometna liga u domaćem natjecanju. Kup je naš, vidite kako je Hajduk već se pripremio tu i složio ove svoje majice za Rabuzinovo sunce na prsima koje će doći u njihove ruke za nekoliko trenutaka. A prelijep je pogled na tribine Maksimira bio večeras sa ovih 10.000 gledatelja koji su došli na završnicu ovog 22. Hrvatskog nogometnog kupa. 12 puta Hašk, Građanski, Croatia ili Dinamo od 16 finala, Hajduk 6 puta pobjednik od 10 finala, 2 put je pobjednik bila Rijeka, po jednom još Osijek i Inter tamo na početku odmah 92. godine. Osim Hajduka i Dinama najviše finala ima Varteks, čak 6, ali nikada nisu uspjeli doći do naslova. Po jedno finale Zagreb, Cibalija, Uljanik, Slaven Belupo i Šibenik. Spremna je momčad, čeka taj najvažniji trenutak, čeka da trofej Rabuzinovo sunce kapetanu Mariju Maloči uruči Boris Tušek, savjetnik za sport predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića. Nestrpljivi su Splićani da ga konačno prime, zagrle, da ih ogrije i nosi do Splita ako je ikako moguće s tom energijom tijekom ove noći na mini proslavu, a onda će doći ovdje na zadnji ogled protiv Dinama da uveličaju slavlje Dinama u proslavi naslova prvaka, ali Hajduk je večeras trostruki pobjednik. Kup je u rukama Marija Maloče, Hajduk je pobjednik kupa za sezonu 2012-2013 u Hrvatskoj. 2-1 u Splitu, 3-3 ovdje u Maksimiru i za ukupnih 5-4 Hajduka za 6. trofej u rukama splitske momčadi. Naravno da će sada krenuti pobjednički krug, da će igrači nositi to teško Rabuzonovo sunce. Kao što su ga teško i osvojili, tako će ga slasno nositi kroz ovaj pobjednički krug. Vjerujem da će Igor Tudor uskoro krenuti prema našem studiju, baš kao i Tomislav Ivković, da ćemo čuti njihova razmišljanja, ali treba mu dati prostora i vremena da proslavi. Ovo je veliki trenutak za njega. Samo 35 godina. Još bi mogao igrati sa mnogima od ovih mladića dolje u Hajdukovoj momčadi, a on je evo stigao do svog prvog trofeja u trenerskoj karijeri. Hajduk je na putu do ovoga pobjedničkog slavlja ovdje dobio Slunj 4-0 u osmini finala, Split 2-1 u četvrtfinalu, Zelina 1-1 i 2-0 i u polufinalu Slave Belupo
pobjeda u Koprivnici 2-1 i onda uzvrat 1-1 i evo u ovom finalu ovdje 2-1 na Poljudu u onom čudesnom preokretu samo 3 minute nakon što je gubio protiv Lokomotive i ovdje je gubio 1-0, ali je iskazao karakter, čvrstinu, znanje, srce, jednu borbenost kakva je krasila Igora Tudora kroz igračku karijeru. Vratio se i s konačnih 3-3 iz ove utakmice ili ukupno 5-4 ima pravo na ovo veliko maksimirsko slavlje. Igrači su tamo još naravno ispod južne tribine i bit će još dugo. Zamoljeni su navijači Hajduka da ostanu jednih otprilike pola sata dok se malo ne raščiste putevi. Onda će biti ispraćeni prema Splitu da zajedno prate možda i Momčad i zajedno s njima uživaju u ovom velikom trenutku. Treneri su u našem studiju, pa se polako opraštam s ove pozicije od vas, cijenjeni gledatelji. Idemo čuti njihovu analizu. Za sada toliko s komentatorskog mjesta. Vi samo 3 tjedna. Nisam ja bitan u ovoj cijeloj priči. Hajduk je nešto iznad svih nas. I velika mi je čast što sam bio ovaj dio ove utakmice. Za mene posebna. Do nekog idućeg druženja sa nogometom. Ja vas sada lijepo pozdravljam. Želim vam ugodnu i laku noć.